Četvrti mjesec za redom na državnoj, pa tako i na onoj županijskoj razini, nezaposlenih je sve manje. Voljeli bismo kada bi to značilo kako su se otvorila brojna radna mjesta, no svi znamo da su to za sada samo snovi. Sa 36. registrirano je ukupno 11.949 nezaposlenih osoba na području Brodsko-posavske županije, što predstavlja smanjenje i u odnosu na prethodni mjesec i u odnosu na isti mjesec prošle godine, i to za 689 osoba u odnosu na prethodni mjesec i za 3393 osobe manje nego u lipnju prošle godine. Što se tiče postotaka, smanjenje je 5,5% u odnosu na prethodni mjesec i nešto preko 22% u odnosu na isti mjesec prošle godine. Samo u lipnju iz evidencije nezaposlenih izašlo je 1129 osoba, i to zbog zaposlenja, a njih još 509 brisano iz drugih razloga. Najveći broj osoba očekivano zaposlio se u djelatnosti pružanja smještaja i usluživanja hrane. Tu je bilo 217 osoba, zatim u prerađivačkoj industriji 160 osoba, građevinarstvo 95, zatim trgovini na veliko i malo 104. Prijavilo se ukupno 949 osoba, od toga je 44%, odnosno 418 osoba prijavljeno direktno iz radnog odnosa, a ostali su iz nekakve neaktivnosti ili iz jednog školovanja. Najviše nezaposlenih prema očekivanjima je u Slavonskom Brodu. I dalje više nezaposlenih žena, a nekih 10% nezaposlenih u lipnju je primalo novčanu naknadu. Poslodavci su prijavili potrebu za 229 radnika, što je značajno manje napose u odnosu na svibanj. Sa evidencije područnog ureda Slavonski Brod, ukupno je u ovoj godini zaposleno 1258 osoba na sezonskim poslovima na moru. To čini jedan vrlo blagi rast od 1,8% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Sezonsko zapošljavanje čini čak 26% u ukupnoj statistici. Sva sreća pa imamo more, jer bez njega loše bi bilo još gore.